ćeš ti javio do? Eto, ja ti joj reći, ja i Mate i Pao i Nude, ostajemo. Ovdje svakako ću ujutru dolaziti ovdje. Ima u mene auto, pa ima i... Ja i Nura ga merimo 210. 210 kila, uvod najfinije mjesto. Ja i Nura ga 210. Zavrati evo. Hvala, Nikola Sande. Kropo,